Jedna od onih priča koja stegne srce. Frendica preraste jaknu, moja Marina dobije jaknu. Sve okej, ali to je najgore što ta jakna je bila viđena u školi. Ona je suočena s tim da ona mora tu jaknu nositi, ali ja znam da moje dijete najradije da ja nju odvedem u trgovinu, da ja njoj kupim jednu jaknu onako kako je se njoj sviđa. Ali ja da ne mogu. Kako? Svako peto dijete u Hrvatskoj živi u siromaštvu. Fali mi to što da se mama više malo smije, ko što se prije smijela. Provjereno, u četvrtak nakon serije Na granici na Novoj TV.